Marko Miroslav Bača za svoj patent sustav za kontrolu putnika u prijevozu još kao srednjoškolac dobio brojne domaće i međunarodne nagrade. Nakon inozemstva napokon su se za njega zainteresirali i u Hrvatskoj. Ideju za patent Marko je dobio nakon brojnih situacija u kojima su učenici putnici ili oni na školskim izletima maturalcima, ako nisu bili na mjestima s kojih vozilo kreće, ostali, odnosno autobus je otišao bez njih. Uz Marko patent to se više neće događati. Sustav radi na principu beskontaktnog praćenja, odnosno identifikacije putem RFID kartica. Karticu ili narukvicu učenik, odnosno putnik, zaboravi da ima, ali sustav ne. On beskontaktno bilježi ko je ušao, na kojoj stanici, da li su svi u autobusu, te ako nisu, jednostavno indicira vozaču da svi nisu u autobusu, te na sustavu automatski piše ime, prezime i kontakt podaci putnika koji nije u autobusu. I to nije sve. Sustav pamti koliko putnika izlazi i ulazi tijekom tjedna na određenoj ruti, što može poslužiti kao upozorenje treba li na tom području smanjiti ili povećati broj vozila. Patent neprestano nadograđuje, uskoro bi ga mogli primijeniti i u Dugoselskom vrtiću. Vrtić, naš jako dobar vrtić, moram priznati, će biti, nadam se, prva postaja. Kod takvih mladih ljudi koji znaju što žele, on je jako mlad, a već zna što želi, to nam je ono najbitnije. I ne smijemo ga u tome sprječavati, nego mu moramo pomoći. Budući da djeca često puta idu na izlete i često idu u šetnje, a i odgajateljicama će biti puno zgodnije, budući da neće više biti onih klasičnih metoda da se djeca drže za špagu, već ako neko od djece napusti određeno područje, odgajateljica će dobiti na telefon obavijest, te će automatski znati da se nešto dogodilo i da se dijete odvojilo od grupe. Marko je tek izašao iz školskih klupa i možda nije fer iznijeti takvu ideju, ali onako u šali kaže, ovaj bi patent mogao riješiti vječni problem, smanjiti broj onih koji bježe s nastave.